Momci iz naše iduće priče spontano su se okupili, djevojka, jedina djevojka u njihovoj postavi zlata im vrijedi, a onako pozornost šireg pučanstva izazvali su pojavivši se na Splitskom festivalu te odnijevši pobjedu na istom festivalu jubilarnom 50. po redu. Naravno, riječ je o klapi Sveti Florijan, otkrili su nam dosta toga, a o čemu smo zapravo razgovarali s njima, pogledajte u sljedećem prilogu. Ali u zadnje vrijeme govori mi čača, imaš sobu, imaš hotel, kari, bicikletu. Ča ne ženiš onu Marijetu. Ne razumi čača da današnje cure vataju tajkune, lovu i do ture. Nima više serenade, nimaš kurivande, ako nimaš bilu jahtu i široki grade. Kako ću joj reći? Klapa Sveti Florijan posljednjih godinu dana apsolutni su hit. Otkad su pobjedili na Splitskom festivalu, interes za ove vrijedne momke ne jenjava, pa ni ne čudi što su sudionici gotovo svih važnijih glazbenih manifestacija, bilo da se radi o otvorenju raznoraznih evenata, humanitarnih koncerata, promocija ili gostovanja na klapskom spektaklu Ne damo te pismo naša. Samo za našu emisiju prokomentirali su pobjedu na Splitskom festivalu, uspjeh njihovog najnovijeg singla te općenito stanje na našoj estradi. Evo, prva vaša pjesma, kako ću reći da varim onako zezanska, međutim pobrala je naravno simpatije publike, ali nakon te pjesme vi ste zapravo pokazali da ste jedna ozbiljna klapa, barem što se rada tiče. Ostao sam čovjek također veliki hit. Tako je, dakle evo, mi smo malo bili zabrinuti nakon prve pjesme koja je bila prilično, sami ste rekli, vesela i zezanska, međutim eto, pokušali smo napraviti nešto sasvim drugačije, da pokažemo ljudima da možemo pokazati glazbeni izričaj nešto drugačije od prve pjesme. To je jedna prava ljubavna balada, ono na što smo najviše ponosni je što je ta pjesma izašla baš iz naše klape. Znači član klape je napisao i glazbu i stihove i pokazalo se kao pun pogodak. Evo pratimo malo top ljestvice, na većini top ljestvica je na samom vrhu. Evo i nakon 3-4 mjeseca pjesma raste i dalje raste, tako da zadovoljni smo. Raste broj vaših obožavatelja na Facebooku, toga sam svjedok, vjerovali ili ne, čak ste sugerirali, odnosno pitali vaše obožavatelje kakvi bi senzibilitet pjesme htjeli. Znači li to da jako držite do mišljenja publike? Apsolutno nam je važno šta ljudi misle, ali isto tako među našim ljudima koji nas prate puno je baš glazbenika koji imaju iskustva i sa klapskom pjesmom i tako dalje, tako da poslušamo šta ljudi žele. Naravno nećemo ići do kraja, nećemo biti sad bilo šta, ali ono što je najvažnije, mislim da ono što radimo bit će vrlo zanimljivo. Želimo biti nešto malo drugačiji od uobičajenog klapskog izričaja i ono što spremamo, 10 novih stvari, trebalo bi izaći do ljeta, nešto novo, nešto originalno od nas. Dakle, sve će to biti vaših ruku djelo, neće biti niti jedna obrada. Niti jedna obrada, točno tako, znači 10 novih skladbi, eventualno se mislim, evo reću sad otvoreno, bili snimili a cappella verziju vatrogasne himne, s obzirom da smo prva vatrogasna klapa u Republici Hrvatskoj. Evo, ja moram još pitati za kraj, vi ste pobjednici Splitskog festivala, mogli bi reći čak i očekivan obzirom na broj klikova na YouTube prije samog festivala, odnosno prije finalne večeri. Recite mi koliko držite do festivala i namiravate li se pojaviti na još nekom sličnom? Splitski festival je zaista pomogao da se glas o nama pročuje ne samo u Splitu, u Dalmaciji, nego i van granica Hrvatske. Imamo poziva da nastupimo našim zajednicama iseljenih Hrvata iz Amerike, iz Njemačke i tako dalje, ali ono što je najbitnije, planiramo ići na nekoliko festivala. Evo recimo Željanan je šibenska kancona, Splitski festival, reći vam otvoreno, ako budemo imali dovoljno dobru pjesmu, idemo na Splitski festival, možda još i pokoji tipa CMC i tako da. Pošteno. Hvala vam lijepa i puno sreće vam želimo i vidimo se naravno ponovo u programu televizije. Vidimo se i lijep pozdrav gledatelju. I nestala je prašina sa srca moga, di su samo ljubi tragovi, a nikada te nisam takav, umira
da bi svaki puta zabranjena uvijek bila si. Osta sam čovjek, ali srca više nema. Osta sam živit, ali živit mi se ne da. Osta sam stajat, ali slomit će me vrijeme. A ljubav ne prolazi. Osta sam čovjek, ali srca više nema. Osta sam živit, ali živit mi se ne da. Osta sam stajat, ali slomit će me vrijeme. A ljubav ne prolazi. A ljubav ne prolazi. Nakon uspješnice Kako ću joj reći da varim i jedne balade Osta sam čovjek, Klapa Sveti Florijan ne miruje. Tako su se ovih dana bacili na izradu najnovijeg singla, vrijedno ušli u studio i epilog cijele priče, odnosno pjesme, zove se Sve si slaja. Nikada te nisam taka, a uvijek sam za tobom plaka. Zabranjena uvijek bila si. Boli me svaki pogled, a riže me svaki osmijeh. Šta slučajno meni poklonila si. I nestala je prašina sa srca moga. Di su samo grubi tragovi. Evo, mi se uvijek rado sretnemo i popričamo uvijek o onim aktivnim temama. Za početak, Ostao sam čovjek, pisma je opet hit. A hvala Bogu je. Ne bi mi to nešto ni primijetili previše da ne dolaze dojave ljudi sa terena. Znači na Facebooku smo primijetili da nam se javljaju ljudi iz Istre i Slavonije, stavljaju top ljestvice. Evo baš dok mi sad pričamo u ovome tjednu, naša pisma Ostao sam čovjek je prva na Lojtrici, to vam je službena top lista Radio Istre. Evo na Radio Vukovaru smo ušli među prve 3, znači ne radi se o tome da je pisma učinila svoju Dalmaciju, nego evo, neki dan mi se javlja prijateljica da nam je čula novu pismu. Ja govorim, nisi je mogla čuti, izlazi tek za 10 dana. Govorim, ja koju? Da je čula Ostao sam čovjek, znači u Zagreb je tek sad došla. Da iskoristimo još malo razgovora, nastupate kao posebni gost na rođendanu kroz Sound Portal. Radi se o nastupu 26. ožujka, dakle 26.3. u 8 sati navečer, poznata Aurora. Dođite svi, bit će odlično. Osim naše klape, tu će biti baruni i razni drugi gosti. Naravno, radi se o Kroz Sound Portalu. Čujte ovako, mi pripremamo svoje klasične pjesme, znači one koje su već ljudi navikli, možda ćemo izvesti nešto sa strane, ali ono što je sasvim sigurno, već sada možemo obećati uživo jednu premijeru, a to je naš novi singl Sve si slaja, dakle Aurori premijerno ide Sve si slaja. Ta pjesma, reci nam nešto više o njoj, s obzirom da nismo mogli puno čuti jer je nova. Nova je, niste je ni mogli čuti, nismo je ni mi čuli, mi smo je snimili, dakle pjesma je snimljena prošli tjedan u studio Deva u Splitu. Šta da kažem o pjesmi? Ovako, šta možete očekivati od Klape Sveti Florijan? Sad se ljudi misle, hoće li biti zezancija kao prva ili će biti balada kao druga? Pa ja bih rekao da će biti kombinacija ovoga puta. A fraza vam je prava ljubavna balada, međutim pjesma je u refrenu puna života, puna energije. Ja mislim da će sve dobro rastresti u ove proljetne dane i baš smo birali da ovako u proljeće imamo jednu veselu pjesmu. Ono što mogu kazati je da je pjesmu napisao Nino Treskavica, znači također autor od Ostao sam čovjek, u tom stilu ide i tekst. Ono što je novost od ove pjesme, dakle Sve si slaja, počinjemo surađivati sa Brunom Urlićem, a Bruno Urlić je poznati zagrebački glazbenik koji će zapravo producirati cijeli naš album. Mi smo čuli kako zvuči glazba za ovu našu pjesmu Sve si slaja i oduševljeni smo. To je dakle produkcija kako još niste mogli čuti od strane naše klape i računamo da će biti premijera, radio premijera sljedeći tjedan.
Reci mi, s obzirom na to sve što si rekao, vidim da vam dobro ide i snimanje spotova, je li planirate i za tu pjesmu? Već smo angažirali Nina Barišića i Žernovnice, on će do travnja bi se trebao već snimiti spot za Sve si slaje. Evo za sam kraj, gdje još možemo vidjeti Klapu Sveti Florijan onako radnu kao cijelo proteklo vrijeme? Vrlo ću biti kratak, znači zaista nam je sad malo pressing što se tiče snimanja albuma jer bi ga morali izdati do 1. lipnja, a imamo još 7 pjesama za snimiti, znači ogromno je rad i probe i tako dalje trenutno s nama, ali bez obzira na sve to imat ćemo 2 ili 3 malo jača nastupa i sve su van Dalmacije, idemo u Hrvatsko Zagorje, mislim da je to baš tjedan prije Aurore i nakon toga imamo, u biti sad sam se sjetio jedne stvari, krajem 4. mjeseca humanitarni koncert u Dubrovniku, tu će biti dosta ovako poznatih imena pa smo zamoljeni, to smo rado prihvatili i imamo 8. 9. svibnja naša 2 velika koncerta u Istri, dakle u Labinu, čini mi se u Bujama, napravit ćemo ta 2 koncerta tako da i svi strani mogu doći na to, a naravno kada se izda album onda slijedi velika turneja i po Dalmaciji i po ostalim krajevima.